Ovo je pitanje da ne možeš sazvati sastanak sa nadzornim odborom nakon što je nestala milijarda kuna i onda reći da treba ispitati kako se Inom upravljalo. Što ste radili do sada? Za što ste primali naknadu? Jel vas briga? Iz te INE u prvih 6 mjeseci dobit je oko 1.800.000.000 kuna. Ta dobit bi trebala biti isplaćena kao dividenda Hrvatskoj. Od toga bi Hrvatska nešto trebala napraviti. Sa onima što je maznuto u ovoj aferi, sa ovom dobiti, pa mi možemo osigurati da ljudi nemaju problema plaćati svoje račune tijekom zime. To je odgovornost Andreja Plenkovića i njegove ekipe. Mi danas vrlo jasno kažemo, sjednica vlade bi trebala biti sutra. Minimum od kojeg krećemo je da ti ljudi koji su u najboljem slučaju okretali glavu dok im se pod nosom događala pljačka, a možda i nešto više od toga, jer mi je teško vjerovati da uprava jedne firme ne primijeti da joj nestane milijarda kuna. Milijarda! Kako si to ne primijetio? Ti ljudi koji su sjedili tamo u upravi i nadzornom odboru naprosto moraju otići. To je prvi korak. Vlada će sutra pokazati hoće li to napraviti. A nakon toga, mi, kao opozicija, koristit ćemo sve institucionalne, a po potrebi izvan institucionalne mjere, kako bi osigurali da do izbora dođe. I ponavljat ćemo. I bit ćemo uporni, u nekim trenucima možda i dosadni. Sve što nam stoji na raspolaganju u ovom trenutku moramo iskoristiti kako bi osigurali da se dogodi jedino što je za Hrvatsku, za naše društvo, za nas bitno. A to je da banda ode. Jer banda pljačka. Jednog dana pljačka željezo, drugog dana mazna milijardu kuna u INA. Ali je princip isti, a u svo dužno poštovanje sve su ostalo nijanse. I što da vas poslušaju i kažu, evo idemo na prijevremene izbore, kada vi svi skupa zajedno nemate koliko oni imaju po svim relevantnim istraživanjima? Po istraživanjima vaše kuće, to najblaže rečeno nije točno. Dobro, jeste li ono spremno sam bilo glas, mislite da bi to poslušao? Apsolutno. Pa ne bavimo se ovim poslom da gledamo kao statisti dok karavane prolaze i krade se. SDP i naši partneri su ne samo na razini države dva puta već, ali u brojnim jedinicama lokalne samouprave pokazali kako se može čistiti sve ono što je ostalo iza njih. Ima sredina koje su povećale, samo odlaskom HDZ-a sa vlasti, dva puta svoj proračun u razdoblju od samo 4 godine i osigurale da se u tom kraju može normalno živjeti. To se može dogoditi i na području Republike Hrvatske i onog trenutka kad budu parlamentarni izbori, to će se u Hrvatskoj dogoditi. Hrvatska će doživjeti promjenu, ta promjena će biti na bolje. I znate šta je ironija? Za Hrvatsku bi bilo dovoljno za prvi korak da se ne krade. Već to je veliki iskorak. A sve druge stvari o kojima smo govorili, koje su spominjali moje kolege, od pitanja, na primjer, energetske tranzicije, što je HDZ napravio po tom pitanju? Jedino su se ovo ljeto, nakon što smo im svi o tome govorili, sjetili da treba maknuti PDV na solare za kućne elektrane. A što je sa svim onim procedurama HEPA koji blokira brojne solarne elektrane diljem Hrvatske? Nama cijena struje raste, a istovremeno se blokiraju investicije koje bi trebale spriječiti taj porast cijena. Zbog koga? Zbog HDZ-a. Krš-Pađene. Krš-Pađene. Je li to afera koja je došla po Duhu Svetom? Ili su i u njoj sudjelovali HDZ-ovci? Ni mi svi zajedno koji ovdje stojimo, se vjerojatno da sat vremena pričamo o tome, ne bi mogli sjetiti svega što su napravili, svega što su pokrali. I vi mene onda pitate da li se bojimo izbora. Apsolutno ne. Izaći ćemo na njih u ovom ili onom modu, o tome ćemo se dogovoriti, o tome ćemo razgovarati i na tim izborima će oni koji se zalažu za bolju Hrvatsku, za Hrvatsku koju se ne krade, za Hrvatsku koja gleda u budućnost, oni će pobijediti. Rekli ste da ćete iskoristiti sve institucionalne i neinstitucionalne mogućnosti. Jedna od institucionalnih mogućnosti vam je predsjednik države koji može tražiti izvanrednu sjednicu Hrvatskoga sabora.
države bio je kandidat za predsjednika svih vas ovdje. Očekujete li njegovu pomoć? Osim noćenog, osim noćenog. Jeste li s njim u kontaktu? Očekujete li njegovu pomoć? Razgovarat ćemo i s njim. Kada jeste, već ćemo i... Razgovarat ćemo i s njim. Dobro, da se vratim samo na ovo pitanje. Ok, kao progresivna ljevica je jedna stvar vaša jačina, međutim pojedinačno vi imate duplo manji i više rejting od HDZ-a. Čak i da vlada kaže ok, mi ovo više ne možemo, odustajemo. Zašto ste tako uvjereni da bi građani birali vas? Obzirom na te rejtinge. Ne brinite se za rejtinge. Ne brinite se za rejtinge. Možete pitati o njim, ali ne brinite se za njih. U ovom trenutku, ne brinite se. Ja se ne brinem, ne brinite se ni vi. Mi znamo kako je naša snaga, mi znamo što možemo. Dok su još mikrofoni, ako vas mogu zamoliti vezano za temu, vidimo, evo, bliži se rujan, vladinih mjera za olakšavanje građanima još u nekom tijeku. SDP je nešto govorio, isto pitanje za gospođu Taritaš i gospođu Benčić. Možete li nam nabrojati koji su vaši prijedlozi i kako bi oni utjecali na proračun i pomogli građanima? Za početak ajmo ne krasti. To je prvi korak. To je prva mjera. Samo od ovog bi se mogla osigurati još jedna rata jednokratne pomoći. Ali stvari koje se mogu napraviti je niz. Od kratkoročnih do dugoročnih. Kratkoročno. Promijenimo način obračuna mirovine kako bi osigurali da mirovine porastu. Promijenimo način obračuna poreza na dohodak kako bi se osiguralo da plaće porastu. Osigurajmo isplatu još jedne naknade. Uvedimo dodatne subvencije za električnu energiju kako naši poduzetnici ne bi propali. Za to u proračunu postoji novac. A onda idemo razgovarati o dugoročnim stvarima, prije svega o energetskoj tranziciji i sigurnosti opskrbe energentima u Hrvatskoj. Jer ovo što se događalo, gdje se na ovaj način lifralo hrvatski plin, nije samo krađa, nego i ugrožavanje opskrbe svih naših građana, svih naših poduzeća. To je ukratko. Možemo i više, ali evo prepuštam.